Ovo nije priča koja se tiče samo vas. Ovo je priča o meni, o tebi i o 6 milijardi ljudi svijeta. Svi mi trebamo energiju. Odakle će ona dolaziti? Kako je pametno koristiti? Ne smijemo ostati ravnodušni. Ovo je naš planet. Zemlja. Prekrasna i raznolika. Smatra se da je nastala prije 4,5 milijardi godina. I na njoj trenutno živi preko 8 milijuna biljnih i životinjskih vrsta. A među njima i čovjek, koji zbog svoje potrebe za energijom znatno utječe na okoliš. Energija i njezina upotreba znatno utječu na okoliš, uzrokujući zagađenja na lokalnoj i regionalnoj razini, ali je i veliki svjetski problem promjene klime. Problem klimatskih promjena leži u činjenici da se većina danas globalno korištene energije dobiva iz fosilnih goriva, ugljena, nafte i naftnih derivata te prirodnog plina. Njihovim sagorijevanjem u industriji, kućanstvima i prometu nastaju plinovi. Rast emitiranja štetnih tvari u posljednjih 250 godina drastično raste, što se najbolje vidi na ovoj ubrzanoj snimci. Priroda nam na razne načine pokazuje koliko je nezadovoljna našim neodgovornim ponašanjem. Česti tsunamiji, tornada, kisele kiše, tope se ledenjaci, izumiru životinjske i biljne vrste. Tu su i poplave i požari. Za većinu navedenog krivi smo isključivo mi. Kisele kiše su rezultat sagorijevanja plinova sumporovog dioksida i dušikovih oksida, to jest padaline zagađene navedenim kemijskim spojevima. Ovi plinovi reagiraju s vodom iz kišnih kapi stvarajući kiseline. Kisele kiše imaju otprilike 40 puta veću količinu kiseline u odnosu na neopterećenu kišnicu. Sumporov dioksid daleko je najštetnija tvar u zraku. Radi se o plinu bez boje, ali jakog i neugodnog mirisa. U zimskim mjesecima visoka koncentracija sumporovog dioksida s prašinom koja se nalazi u zraku čini smog. Globalno zagrijavanje je naziv za povećanje prosječne temperature zemljine atmosfere i oceana. Ono je posljedica emisije ugljikovog dioksida i metana, takozvanih stakleničkih plinova, koji odlaze u atmosferu većinom iz industrijskih postrojenja. Staklenički plinovi ostaju u atmosferi dugo, vjerojatno desetljećima. Posljedice globalnog zagrijavanja osjećamo svakodnevno. Ove snimke pokazuju koliko brzo se Zemlja zapravo zagrijava. Promatrajući posljedice klimatskih promjena, nesumnjivo je da je opstanak biljnih i životinjskih vrsta, a samim time i čovjeka, ugrožen. Stoga je krajnji trenutak da svatko od nas svojim odgovornim ponašanjem prema okolišu te korištenjem obnovljivih izvora energije doprinese usporavanju klimatskih promjena. Samo ćemo na taj način sačuvati planetu Zemlju za generacije koje dolaze. Energija je sposobnost obavljanja rada, pokretač svega i uzrok svemu što se događa oko nas. Energiju koristimo za pokretanje motora i uređaja. Ona osvjetljava naše gradove. Koristimo je za grijanje i hlađenje naših domova, pripremu tople vode i kuhanje. Budući da nam je energija potrebna za sve što radimo, a energetski su resursi na Zemlji ograničeni, potrebno je energiju koristiti racionalno, što prvenstveno podrazumijeva zamjenu fosilnih goriva obnovljivim izvorima energije. Svi na Zemlji dostupni i postojeći izvori energije mogu se podijeliti u dvije skupine: neobnovljive i obnovljive izvore energije.
Pod neobnovljivim izvorima energije smatramo one koji se ne mogu obnoviti, to jest mogu se iskoristiti samo jednom, a čine ih ugljen, nafta, prirodni plin i nuklearna energija. Oni se još nazivaju i fosilna goriva, a trenutačno predstavljaju glavni izvor energije u svijetu. Dva osnovna problema vezana uz neobnovljive izvore energije su da ih ima u ograničenim količinama i da onečišćuju okoliš. Obnovljive izvore energije možemo podijeliti u dvije glavne kategorije. Tradicionalne obnovljive izvore energije poput biomase i velikih hidroelektrana, te na takozvane nove obnovljive izvore energije, poput energije sunca, energije vjetra, geotermalne energije itd. Sunčeva energija predstavlja neograničen izvor energije i primjerice samo sunce isporučuje Zemlji 15.000 puta više energije nego što čovječanstvo u sadašnjoj fazi uspijeva potrošiti. Pomoću solarnih kolektora sunčeva energija izravno se pretvara u toplinsku energiju. Solarni sustavi služe za pripremu tople vode ili grijanje prostora. Uporabom fotonaponskih ćelija energija sunčeva zračenja izravno se pretvara u električnu energiju, a onda se ona može upotrijebiti za rasvjetu, za rad kućanskih aparata ili se skladišti u akumulatorima. U razvoju su i automobili koji za pogon koriste fotonaponske ćelije. Iskorištavanje energije vjetra je najbrže rastući segment proizvodnje energije iz obnovljivih izvora. Energija vjetra je kinetička energija koja ovisi o brzini vjetra. Svaki se vjetar ne može iskoristiti za proizvodnju električne energije jer je njegova brzina neodgovarajuća, bilo premala ili prevelika. Energija vodenih tokova stoljećima se koristila za dobivanje mehaničkog rada u vodenicama, a danas se najčešće koristi za dobivanje električne energije u hidroelektranama raznih izvedbi. U smislu obnovljivih izvora energije uglavnom se podrazumijevaju samo hidroelektrane malih snaga koje iskorištavaju energiju kopnenih vodotokova, a imaju minimalan negativan utjecaj na okoliš. Geotermalna energija odnosi se na korištenje topline iz unutrašnjosti Zemlje i danas se većinom koristi direktno, bez pretvorbe u neki drugi oblik energije. Pri tome se koriste toplinske pumpe, kojima se toplina tla, vode ili zraka može pretvoriti u korisnu toplinsku energiju. Geotermalna energija neovisna je o vremenskim prilikama i iskoristiva je 24 sata na dan. Biomasa, nekad prvi i najstariji izvor energije koji su ljudi koristili. Biomasa je danas obnovljivi izvor energije koji se dobiva od biljaka ili dijelova biljaka kao što su drvo, slama, stabljike žitarica, ljušture i sl. Najčešće se koristi drvna biomasa koja je nastala kao sporedni proizvod, otpad ili drvni ostatak koji se ne mogu više iskoristiti. Takva se biomasa koristi kao gorivo u postrojenjima za proizvodnju električne i toplinske energije ili se prerađuje u plinovita i tekuća goriva za primjenu u vozilima i kućanstvima. Kao zaključak možemo konstatirati: obnovljivi izvori mogu se i moraju početi bolje iskorištavati. I ono što je možda najvažnije, takvu energiju moguće je neograničeno iskorištavati. Pojam energetska učinkovitost najčešće se susreće u dva moguća značenja. Jedno se odnosi na uređaje, a drugo na mjere i ponašanja. Kada je riječ o mjerama, pod energetskom učinkovitošću podrazumijevamo mjere koje se primjenjuju u cilju smanjenja potrošnje energije. Česta zabluda je da se energetskom učinkovitošću smatra isključivo štednja energije. Upravo suprotno, provedbom mjera osiguravaju se optimalni i zdravi uvjeti za boravak u određenom prostoru s ciljem postizanja istog ili čak i višeg stupnja komfora i standarda. Grad Zagreb provodi energetsku politiku Europske unije i jedan je od prvih europskih glavnih gradova koji je pristupio inicijativi Sporazum gradonačelnika. You, the mayors of our cities, are the front line. You are
best placed to propose solutions which reconcile the public and private interest. Ova inicijativa umrežila je više od 4500 energetski osviještenih gradova sa više od 175 milijuna stanovnika i u porastu je bez presedana. Područje grada Zagreba ima izrazit potencijal za korištenje različitih obnovljivih izvora energije, što on u praksi i čini. Na brojnim primjerima vidljivo je da grad Zagreb provodi energetski proaktivnu politiku, kojom stvara odličnu platformu za ekonomski, socijalni i ekološki boljitak svojih građana. Ovo su samo neki od primjera. Zanimljivu inicijativu čini instalacija 351 automata za naplatu parkiranja, koji koriste solarnu energiju. Velika prednost ovih aparata, osim smanjene potrošnje energije, je neovisnost od vanjskog napajanja. Slični sustav solarnih kolektora i fotonaponskih elektrana nalazi se na krovu zgrade gradske uprave na trgu Stjepana Radića. Kod velikog dijela javne rasvjete proteklih godina vršila se sustavna zamjena stare rasvjete sa novom, štednom, energetski znatno učinkovitijom. Dragocjenost pitke vode je neupitna, a grad Zagreb jedan je od rijetkih europskih gradova koji ju ima. Tu činjenicu stanovnici metropole mogu zahvaliti vrlo učinkovitoj elektrani na bioplin, odnosno centralnom uređaju za pročišćavanje otpadnih voda. Sustavna briga za zaštitu okoliša potvrđuje se i izgradnjom elektrane na deponijski plin, koja se nalazi na odlagalištu otpada na Jakuševcu. Također se izuzetna briga o otpadu manifestira i kroz njegovo prikupljanje. U namjeri iskorištavanja korisnih sastojaka, česta slika na ulicama grada su i odvojeni spremnici, uz pomoć kojih se postiglo bitno smanjivanje volumena nekorisnog otpada. Javni gradski prijevoz u gradu Zagrebu ima tradiciju staru preko 100 godina i on je danas vrlo značajan energetski potrošač. Brojne autobusne i tramvajske linije na godišnjoj razini prevezu na stotine milijuna putnika. Putnici možda i nisu svjesni da sudjeluju u očuvanju našeg okoliša, no grad Zagreb vrlo dobro zna koju im je privilegiju omogućio. Naime, gradskim ulicama svakodnevno prometuju ekološki učinkoviti niskopodni tramvaji, kao i autobusi koji za pogonsko gorivo koriste biodizel ili plin. Velike gužve i sve veća ekološka osviještenost žitelja grada doprinosi da bicikl sve češće postaje alternativni oblik prijevoznog sredstva. Taj trend prepoznao je i grad Zagreb, koji je izgradio na stotine kilometara biciklističkih staza smještenih u centru grada, ali i u prirodi. Spustili su se rubnici, izgradila su se biciklistička parkirališna mjesta, a izgradnja budućih staza uvrštava se u generalni urbanistički plan. Također, u urbanističkim planovima nalaze se i brojne pješačke zone u kojima se građani i njihovi gosti mogu mirno opustiti i maknuti od buke, kao i od ispušnih plinova koje ispuštaju automobili. Navedeni primjeri samo su dio konkretnih dijela koje je grad Zagreb do sada poduzeo. U svojoj energetski proaktivnoj politici već 3. godinu za redom organizira i Zagrebački energetski tjedan, koji za svoj cilj ima edukaciju građana, sa porukom razvoj ne želimo zaustaviti, ali onečišćenje možemo. U sklopu energetskog tjedna organizirane su i posebne igraonice i satovi nastave u vrtićima, osnovnim i srednjim školama, na kojima se poticala zainteresiranost djece o temama energije i klime. Zainteresiranih očigledno ima, jer grad Zagreb bogat je vrtićima i školama sa eko predznakom, koji već sada čine puno za očuvanje našeg okoliša. Upravna i birotehnička škola ima od 2005. godine međunarodni status eko škole sa zelenom zastavom, što znači da smo prošli kroz standarde i imamo sve aktivnosti koje su važne za eko školu, eko odbor i kontinuirane eko akcije. Gasite svjetlo u prostorijama u kojima ne boravite. Štedite i reciklirajte papir. Isključite električne uređaje koje ne koristite i onda kada su stand-by modu. Razvrstavajte otpad. Vodu koristite racionalno. Koristite prirodno grijanje i hlađenje. U trgovini potražite proizvode sa eko predznakom. Koristite javni prijevoz. Zasadite drvo i čuvajte okoliš. Činite dobro prirodi, inače će nas sigurno vratiti. Ideja ovog filma bila je potaknuti vas da shvatite da vi kao pojedinci morate preuzeti odgovornost.
Početi djelovati i to počevši s malim stvarima, da trebate odustati od starih navika i početi usvajati nove. Zaista, za čišći planet nije teško ugasiti svjetla, zatvoriti prozor, voziti se javnim prijevozom, reciklirati ili posaditi drvo. Možda bi pouku mogli izvesti i iz stare indijanske poslovice koja glasi: ponašajte se dobro prema zemlji, ona vam nije data od vaših roditelja, nego je posuđena od vaše djece.